Već smo ovaj tjedan prenijeli poruku vatrogasaca da budete oprezni. U ovo vrijeme oni imaju puno posla, pa vas upozoravaju na neke situacije kako biste izbjegli najgore. Ako već i palite vaše svijeće i lampice, onda budite sigurni da ih morate i ugasiti. Upravo i mi iz sigurnosnih razloga i topline u našem studiju nismo upalili svijeću. U vrijeme božićnih i novogodišnjih blagdana vatrogasci često interveniraju zbog požara uzrokovanih neispravnom božićnom rasvjetom, upaljenim ukrasnim svijećama i dekoracijama ostavljenima bez nadzora, te zbog neodgovornog korištenja pirotehničkih sredstava. Na požare upozorava gospodin Dario Kezarić, zapovjednik javne vatrogasne postrojbe u Ivanić-Gradu. Dolaskom vremena adventa obitelji često ukrašavaju svoje domove sa adventskim vijencima, božićnim drvcima i tu dolazi do povećane opasnosti od izbijanja požara u ovo adventsko vrijeme. Požari ima ih i često se događaju uslijed toga što obitelji ostavljaju lampice uključene kad izlaze, napuštaju dom, adventski vijenac ostave svijeću upaljenu i onda tu dolazi do, nije pod kontrolom i dolazi do izbijanja požara. Kako bismo imali mirne blagdane i kako bi se požari izbjegli, potrebno je pridržavati se savjeta vatrogasaca. Moramo savjete dati našim sugrađanima da kad napuštaju domove, da isključuju božićnu rasvjetu na božićnim jelkama, da pogase sve svijeće, posebno na adventskim vijencima, da kad su i u domu da ne koriste prskalice u blizini božićnih jelki ili lako zapaljivih predmeta kao što su i namještaj, pa da božićne jelke ne stavljaju blizu grijalica, blizu peći ako lože na drva. U slučaju da dođe požara, morate razumjeti da taj požar se jako brzo širi. U nekakvih 30 sekundi do minute već je požar zahvaća puno gorivog materijala u kući i u roku 4 minute može cijeli prostor, odnosno soba, dnevni boravak biti zahvaćen požar. S obzirom na to da se u vrijeme božićnih i novogodišnjih blagdana povećava uporaba pirotehničkih sredstava, s njihovim korištenjem treba biti veoma oprezan. Ako bukne požar, treba što hitnije obavijestiti vatrogasce. Pa gledajte, treba još obratiti pozornost obavezno na pirotehničke naprave koji dosta često naši sugrađani bacaju pa u kante za smeće i obavezno paziti na to da se u kante za smeće ne baca, da je dosta udaljeno od objekata, posebno ako su na selu negdje gdje postoje gospodarski objekti sa sjenom, posebno posebno u domu negdje gdje zna i tu biti primjeraka. U svojem kratkom edukativnom filmu Hrvatska vatrogasna zajednica upozorava na požare u vrijeme božićnih i novogodišnjih blagdana. Jeste li znali da je za vrijeme božićnih praznika povećan broj požara objekata? Hrvatska vatrogasna zajednica savjetuje: ne ostavljajte upaljene božićne dekoracije bez nadzora i oprezno koristite pirotehnička sredstva koja mogu izazvati požare. U slučaju požara odmah nazovite vatrogasce na broj 193 ili centar 112 ili policiju.